Hvaljen Isus i Marija. Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, u našem hodu prema Božiću svakodnevno u liturgiji slušamo Božji poziv na obraćanje i promjenu srca. Najveći pokazatelj toga da li je naše srce postalo malo manje kameno, a više srce od mesa, jest naša osjetljivost za ljude oko nas, prepoznavanje njihovih potreba. Neki kažu kako se stupanj jedne civilizacije mjeri prema tome kako se ona odnosi prema onim najslabijima. Zato ovih zadnjih par emisija ugošćavam ljude koji su svoj život posvetili upravo onim najranjivijima, a to su osobe s invaliditetom i djeci s teškoćama. Gošća današnje emisije Put srca je zato defektologinja Zora Skoko, VD ravnateljica ustanove Edukacijsko-rehabilitacijski centar za djecu, mlade i odrasle osobe s teškoćama u razvoju u Ljubuškom. Centar je osnovan 2017. godine. Kao defektologinja po struci, Zora ima dugogodišnje iskustvo u radu s osobama s invaliditetom, a na upit kako ocjenjuje njihov položaj u društvu, poručila je: "Zagovornik sam da se položaj osoba s invaliditetom uvijek može poboljšati, a to se može realizirati samo upornim radom i suradnjom s ustanovama i udrugama koje brinu o njima. Mogu reći da se položaj i prava osoba s invaliditetom iz godine u godine poboljšavaju, ali to uvijek može biti bolje." Pa evo, i Zora nam je napredovala na bolje kroz ove godine, ali o tome će nam malo više reći ona sama. Evo, Zore, topli pozdrav, dobrodošla u emisiju Put srca. Pozdrav svim slušateljima Radio Mir Međugorje, kao i vama. Evo, ja sam, kao što ste rekla, pa napredovala, jeli, od prije 6 mjeseci sam VD ravnateljica već spomenutog centra, kojeg mi je Edukacijsko-rehabilitacijskog centra Bučine, grada Ljubuški. 25 godina sam provela u osnovnoj školi Marka Marulića i zaista sam stekla jedno veliko iskustvo koje sam, evo, nastojem, znači, evo, donijeti ovdje sada, to svoje iskustvo prenijeti u radu na, istina, na nekom drugom mjestu, odnosno nekom drugom opisu posla, ali iskustvo koje nosim sa sobom je vrijedno i ovdje. Znači da idem dalje i da i ovdje rastem, da pomognem da i ova ustanova ide dalje, da se razvijamo i da stvaramo bolju budućnost za djecu s teškoćama u razvoju. Evo, ćeš li nam malo reći o tom centru u Ljubuškom? Iskreno, evo, ja znam nekako da on postoji. Evo, rekla sam da je 2017. osnovan, ali kako je, evo, tekao njegov razvoj, zamisao, pa izgradnja, pa evo, koje sve terapije nudi, koje programe? Pa evo, centar je, znači, otvoren 2017. godine, a njegova izgradnja je inicirana od strane udruge roditelja djece s posebnim potrebama Duga Ljubuški. Tadašnji gradonačelnik gospodin Nevenko Barbarić je prepoznao, znači, tu ideju, podržao je i evo, krenulo se u realizaciju izgradnju, odnosno izgradnju ovog centra. Centar sam izgrađen zahvaljujući brojnim donacijama kao i samom gradu, Federaciji Bosne i Hercegovine, znači malim i velikim donatorima, ja bih rekla. Danas centar, znači, pruža terapije edukacijskih rehabilitatora, logopedske terapije, fizioterapeute imamo i imamo i psihologa koji nam dolazi, znači, jedan put tjedno. Osim, znači, evo, pruža se i usluge, imamo senzornog terapeuta, boba terapeute, tako da negdje, evo, moglo bi se reći da imamo jednu zaokruženu cjelinu, pružanje jedne kvalitetne terapije za sve korisnike koji su koji dolaze u naš centar. Mi trenutno sada, znači, imamo 85 korisnika, od toga je 10 korisnika koji svakodnevno borave 4 sata na poludnevnom boravku, to su odrasle osobe, znači, sa teškoćama u razvoju, a ostali 75 korisnika dolaze na individualne terapije kod već spomenutih terapeuta i te terapije su, znači, jednom ili dva puta u toku tjedna. Također imamo, evo, od ljeto smo
imamo i grupu, znači srednje osnovnoškolaca i srednjoškolaca koji nam dolaze, znači grupna terapija koja dolazi jedan put tjedno. Evo, centar je zaista jako lijepo opremljen didaktičkom opremom, tehničkom opremom, tako da uvijek ko bilo koji posjetitelj kad nam dođe zaista se iznenadi kako je lijepo, kako je uredno, koliko imamo tu prostora i sve te mogućnosti koje nam koje pružamo, znači, našim korisnicima. Zore, da li ovi stručnjaci koji rade s djecom, da li postoji kao, da li oni djeluju kao jedan stručni tim? Ne znam, da li neko dijete kad dođe, da li svi kao stručni tim govore o njegovim problemima, njegovom razvoju, pa se zajedno usklađuju programi ako dijete treba kod logopeda, psihologa, defektologa, senzornog, ili ide sve onako pojedinačno? Da, upravo tako. Znači, mi od korisnici koji nam dođu, upućeni su recimo od strane pedijatra ili nekog drugog liječnika. Kad dolaze kod nas, ima upisni formular. Nakon upisnog formulara naš stručni tim obradi dijete, odnosno testiraju dijete i na temelju toga se i određuju terapije. Znači, jer ne mora značiti da je dijete za, recimo, može dijete samo za logopedsku terapiju ili za edukacijskog rehabilitatora ili kombinirane terapije, tako da svi oni djeluju kao jedan stručni tim. Svako dijete koje dolazi, znači, osim nalaza koje je od strane psihologa, ima i procjenu od strane naših ovdje stručnjaka koji rade. Hoćeš nam još malo reći isto o ovoj radionici, ona je 4 sata, da li roditelji vode dijete na ovaj program ili imate neki organizirani prijevoz? Imamo organizirani prijevoz, znači centar koristi, znači, kombi koji je od strane, znači, udruge roditelja djece s posebnim potrebama Duga Ljubuški ovdje ustupljen centru i on svakodnevno, znači, vozač centra ide po djecu. To su djeca, odnosno odrasle osobe, jeli, našega grada, odnosno naše ovdje općine. On ih kupi, dovozi ih ovdje u centar i oni borave 4 sata. Nakon 4 sata ide isto tako ih vozač vraća njihovim domovima. To je, pretpostavljam, jedna velika prednost jer barem roditelji nisu u stisci s programom kad moraju dovesti i kad moraju odvesti. Roditelji u biti mogu biti slobodni, je li tako? Pa upravo tako, roditelji, znači, imaju to vrijeme, nisu, kao što su i sami rekli, znači, nisu na nekom da moraju, ili sami nekad se može dogoditi da roditelj možda i nema prijevoza, pa ne može, i tako je djetetu nemogućeno da dolazi, a ovako se pruža svakome prilika, znači, da jednake mogućnosti svaki ima, dok, evo, recimo, da je samo na roditelju, zaista je to onda tehnički... Opet je jedna obaveza, da, opet jedna obaveza, zapravo roditelji djece s teškoćama, ovo govorim iz vlastitog iskustva, već imaju toliko puno obaveza da onda i ova, evo, iako je kao pomoć 4 sata u centru, ali opet se na kraju pretvori u obavezu ako roditelj mora odvoziti i dovoziti. Ovako, kad je odvoz i dovoz riješen, jedna obaveza manje, pretpostavljam. Da, upravo tako, znači, jer i to je na neki način i roditelju nekakva mogućnost da i on u to vrijeme ima svoje, da može slobodno obaviti određene aktivnosti ili nešto što ima, ili recimo ako je roditelj, kao što ste sami rekli, radite, neko ko je na poslu, onda jednostavno mu, znači, to na neki način da nema prijevoza, bilo bi puno manje, je li, mogućnosti za korištenje, ja. Da. Zora, evo, 3.12. dan, Međunarodni dan osoba s invaliditetom je iza nas. Obično, evo, sve udruge ili centri su na neki način proslavili taj dan. Pa kako ste vi to učinili? Pa evo, mi smo ove godine zaista na jedan, možemo reći, reprezentativan način to proslavili. Naime, mi smo kao ovdje centar bili u jednom projektu
znači projekt je EU za lokalne zajednice, Centar za promicanje civilnog društva koji je nama donirao opremu od određenom 5000 konvertibilnih maraka. Radi se o didaktičkoj opremi, evo, da bi na kraju promicali sam taj program i vrijednost njegovu, sklopili smo, znači mi smo na našem središnjem trgu organizirali igre za djecu, znači osnovnih škola, srednje škole i našu djecu ovdje korisnike, odnosno u radionicu odraslih. Imali smo znači igre koje su bile podijeljene na društvene igre i sportske igre, a prije toga smo išli okititi, to je već nekako tradicionalno da idemo okititi Boru, našu gradsku knjižnicu, tako da smo spojili na neki način i kreativno i sportsko. Bilo je zaista jako uzbudljivo, djeca su se naticala, bilo im je jako zabavno, znači zaista. I još što je vrijednije možda spomenuti, da smo izišli u grad gdje su nas i prolaznici došli posjetiti, vidjeti, podržati nas i na taj način, a i mi smo pokazali znači što mi sve radimo i što sve to mogu, sve što mogu djeca sa teškoćama u razvoju, znači da i oni imaju svoju kvalitetu do svoje mogućnosti i da puno toga mogu. Evo, s tim vaše aktivnosti nisu stale, vi ste već u jednom drugom programu, o čemu se radi? Pa mi dalje idemo, znači evo sad smo trenutno ovdje pri našem centru postoji prostor gdje možemo izgraditi jedan senzorni park i baš upravo u tom projektu je evo trenutno znači izradili smo projekt i dobili smo znači koliko bi to sve koštalo i tako da već smo imamo određenu donaciju od strane Hrvata iz Kanade, odnosno iz Norvalda, a također evo već najavljivano sigurno negdje su i slušatelji imaju priliku čuti 4 kafića, znači turnir koji će se održati u našoj gradskoj sportskoj dvorani će i se sav prihod će ići znači upravo za izgradnju senzornog parka. Dobro, sad prelazimo na jednu drugu razinu, odnosno evo u našem razgovoru je nekako iskočio ovaj problem kako evo polako svaka općina već dobija svoj centar za djecu s teškoćama, najnoviji se centar izgradio u Grudama, dakle evo Ljubuški ima, Čitluk ima, Široki Brijeg ima, Marija Naša Nada još od davnina, u Posušju rekla si da se gradi. I evo sad kad se na neki način evo završi ovaj dijagnost, turistički centri, mogli bi reći ovi neki evo poludnevni, dnevni boravci. Je li vrijeme za drugu razinu? Evo, napraviti nekakve stambene zajednice, odnosno misliti na smještaj djece koja su ostala bez roditeljske skrbi. Jer evo strah, nekako najveći strah svakog roditelja naravno je šta će biti s mojim djetetom kad mene više ne bude. Pa upravo to vrlo često u razgovoru sa roditeljima koji su već imaju djecu, odraslu djecu, mislim uvijek su djeca jeli ako su odrasli, izražavaju upravo tu bojaz što će biti sa njima kad oni umru i tako, i nekako smo evo s obzirom da surađujemo sa udrugom roditelja djece s posebnim potrebama Duga Ljubuški krenuli u tu inicijativu i imali smo čak i razgovor s našim gradonačelnikom na tu temu da se pokrene baš upravo priča o tome da se grade stambene zajednice, da bi osobe ostale u lokalnoj zajednici, tako da na neki način ih i mogu posjetiti danas sutra njihove braća, sestre, rodbina, a ne da nam idu negdje gdje je negdje daleko, gdje ih ne može na jednostavno, gdje ostaju oni sami. Tako da je zaista vrijeme da se počne o tome pričati i da se diže svijest i važnost toga, koliko je to važno znači za kvalitetu življenja. Uvijek govorim o toj kvaliteti, ali zaista moramo gledati da su to, znači to su osobe koje imaju svoje potrebe i svoje dostojanstvo, tako da im to jednostavno društvo mora pružiti. Evo, imala sam prilike ljetos biti u psihijatrijskoj bolnici Drin.
Pa smo posjetili odjel gdje se nalaze djeca sa mentalnim poteškoćama. U biti to su na kraju najviše mentalnim, fizičkim, psihičkim poteškoćama, ali ima među njima evo autista, ima Downovaca, ima djece koja su isto tako skoro mogu živjeti polu evo povezana sa vanjskim svijetom, ali su nažalost ostala bez roditelja i kako nije bilo nigdje neke druge mogućnosti, na kraju su ih eto smjestili u psihijatrijsku ustanovu. A čini mi se da sad dolazi neki novi zakon u kojem odnosno ne može se više, psihijatrijske ustanove ne mogu više primiti djecu do neke dobi u psihijatrijsku ustanovu, nego moraju ići u neke druge domove. Pa to je stvarno evo jedna velika potreba, jedna velika s druge strane evo baš žalost da na kraju djeca sa mentalnim ili tjelesnim poteškoćama evo završe na psihijatriji. Pa sama ta, meni osobno kao osobi koja se znači svakodnevno boravim i radim sa djecom s teškoćama, zaista ono zvuči jako zastrašujuće, jer kažem negdje ovo su djeca, odnosno i odrasle osobe koji su imaju svoje potrebe i svoje dostojanstvo i zaista im treba znači izgraditi dom gdje će imati kvalitetno znači provesti svoju kvalitetno i vrijeme i sve ono što pruža svakome se čovjeku, tako treba pružiti i njima. Evo ja se toplo nadam da će ova tvoja svijest evo, o ovom problemu, odnosno da će sve više i više evo, se početi o njoj razgovarati, a onda da će se krenuti i na konkretna djela. Zora, imaš li neku poruku evo slušateljima u ovo pred božićno ja vrijeme. Imam samo poruku kao i prethodno, znači da se negdje razina i svijest osobama s teškoćama, odnosno općenito osobama sa invaliditetom diže, ali mislim da treba uvijek ići dalje i trebamo ono kako kažu biti korak ispred vremena. Tako da ja bih poručila da jednostavno puno više pričamo, da možda pričamo onome o potrebama, što je to potrebno, što se to treba uraditi, da se stalno ukazuje na to i mislim da se kada se priča i ukazuje da se onda i pronađu rješenja. Zore, puno ti hvala na svemu onome što radiš, hvala ti na ovim tvojim riječima i hvala ti nada sve na ovom tvom pozitivnom nezadovoljstvu, evo, da uvijek težiš nečemu boljem. Hvala vama na pozivu. Dragi slušatelji, bila je ovo još jedna emisija Put srca. Gošća je bila Zora Skoko, VD ravnateljica Centra za djecu s teškoćama i odrasle mlade i odrasle osobe s teškoćama u razvoju u Ljubuškom. Vidjeli ste da Zora ne miruje, naš Bog traži i od nas da ne mirujemo, da uvijek težimo boljem. Jedino onaj koji jeste je Bog, a čovjek je onaj koji postaje. Zato da bi mu pomogao, Bog je odlučio postati i riječ tijelom postade i nastani se među vama. Pa evo neka vam ovo vrijeme do Božića bude doista jedan hod u postojanju prema ljubavi. Hvala vam puno.